Hvala generale, lijep pozdrav svima. Evo, ja ću se osvrnuti na jedan dio koji se odnosi na uzroke koji se stalno nekako guraju pod tepih i onda eskaliraju i pojave se u ovako jednom nasilnom, ružnom činu i naravno svi ćemo se složiti kako nema opravdanja za ovako nasilan čin, ali ne možemo se baviti samo posljedicama i moramo vidjeti koji su uzroci koji dovode do toga, zajedno raditi na rješavanju kako bi se takve stvari prevenirale i kako ne bi dodatno eskalirale. Znači, ono što smo imali u ovom proteklom razdoblju je nedostatak izjava svih krovnih institucija u hrvatskom sportu koje se ponašaju kao da se to njih ne tiče. Od Hrvatskog olimpijskog odbora preko nadležnog ministarstva pa evo i do Hrvatske nogometne lige vidimo da se HNS oglasio službeno priopćenjem tek jučer. O upravama klubova neću ni govoriti jer one se više bave prepucavanjem sa navijačima nego organizacijom onoga što im je posao, a to je da svi budu na tim utakmicama sigurni i da budu zadovoljni i da sport uistinu bude ono što je, a to je kohezivni faktor i mjesto koje će nas ujedinjavati, a ne razjedinjavati i unositi nove podjele u naše već i onako podijeljeno društvo. Odbor za obitelj, mlade i sport, na čijem sam čelu, već duže vrijeme radi na pripremi tematske sjednice, budući da u svim našim krovnim nacionalnim savezima ima itekako problema. Puno lakše mi je nabrojati nacionalne sportske saveze u kojima nema problema nego one u kojima ima problema. Imate situaciju recimo u Hrvatskom teniskom savezu gdje se ne provodi potvrđena i pravomoćna presuda Visokog upravnog suda koja govori da postojeće rukovodstvo nije izabrano na legalan način. Znači, ne poštuje se pravna država od strane najviših ljudi u nacionalnim savezima i to je nešto što se mora jednostavno već jednom reći i mora se početi rješavati. To su sve situacije kojima mi svjedočimo, tako da krajem ovog mjeseca ćemo imati tematsku sjednicu koja će se baviti isključivo i jedino funkcioniranjem sportskih nacionalnih saveza, između ostalog i Hrvatskog nogometnog saveza, ali isto tako i rukometnog saveza. Osim toga imamo i određenih prijava vezano za zlostavljanje djevojčica od strane onih koji bi ih trebali u stvari štititi. Sve to želimo rasvijetliti jer predugo se određeni problemi guraju pod tepih i onda nam eskaliraju na ovako neprimjeren način kakav smo imali vidjeti u subotu. Isto tako, budući da među pritvorenima ima i mlađih punoljetnika, ja evo još jednom danas pozivam i pučku pravobraniteljicu, ali i pravobraniteljicu za djecu da se angažiraju i da vide jesu li oni tamo u Remetincu u primjerenim uvjetima i što se tu događa i što će se dalje događati sa njima, koji su u stvari, vidimo, to su maturanti, studenti koji imaju ispitne rokove, dok traje istraga, pitanje je kakva je bila njihova uloga u tim nemilim događajima u subotu, mjesec dana su u pritvoru, očekujem da se obje pravobraniteljice angažiraju i da vide što se tu može učiniti. Evo, toliko od mene, stojimo ovdje za pitanje.